Pa teška je nazva. Dobro. Ajmo to provati isto, u teškoj nazvi. Ovo tu zbilja nije jednostavno. Dakle, mi bi mogli dobiti, imamo nekakvu, nije kvadratna jednadžba, nije umnožak, nije razlomak. Odnosno, pokušat ćemo doći možda do nekog razlomka, nešto tako. Ajmo do razlomka doći ovdje. Svedemo na zajednički nazivnik. Dobro, onda ćemo imati zajednički nazivnik, dakle imat ćemo 4, druga korijena od x na kvadrat plus x plus 2x plus 1 jednako je 0. Ok. Htjeli smo na zajednički nazivnik, to može. Zajednički nazivnik. Dakle, pomnožili smo 2 sa nazivnikom i to smo stavili u broj. Vidim da nekom nije jasno kako smo to napravili, neću da se javim, ima neko ko misli da sam krivo napravio. Kad je nazivnik jednak, kad je razlomak jednak nuli? Kad je razlomak jednak nuli, kad je brojnik jednak nuli. Dakle, ovo će biti jednako nuli samo za 4 korijen od x na kvadrat plus x plus 2x plus 1 jednako je nuli. Ok, to mi izgleda nešto malo jednostavnije, ali nisam se još baš previše usrećio. Dobro. Da vidimo. Dakle, ovdje je moj x nekako u ovom drugom korijenu zaključan. Trebalo bi se riješiti tog drugog korijena nekako. Ma nemojte vi sad tu odmah potencirati. Čekajte, prvo ga morate ograničiti samoga. Gledajte, potenciranje je ključ. Morate ključ primijeniti točno na ta vrata, to je ovaj drugi korijen, ne sad na sve ovo skupa. Nemojte sad bacati atomsku bombu sad tu svugdje gdje ne treba. Čekajte, morate to koncentrirano, morate paziti, kako kažem, da ne bude kolateralno, što je to. Dobro, dakle, ostavit ćemo samo drugi korijen na lijevoj strani. Samo drugi korijen na lijevoj strani i onda ćemo tražiti inverznu funkciju drugog korijena. Dobro. Dakle, x na kvadrat plus x ostavljam na lijevoj strani. Dobro. A ovo sve drugo, a to će biti minus 2x minus 1 kroz 4, to ostavljam na desnu stranu. Okay. Sad, ako mi je ovo s desne strane pozitivno i ako mi je ovo tu ispod pozitivno, onda mogu uzeti drugi korijen i mogu se nadati rješenju. Dobro. Ali ja nisam siguran da će mi ovo s desne strane biti pozitivno, nisam siguran da će mi ovo unutra biti pozitivno. Ali moram paziti, dakle, može mi se desiti da dobijem neko rješenje koje zapravo mi nije pravo rješenje. Pazite, može se desiti da ovo s desne strane nije pozitivno. To vam hoću reći. Ako to s desne strane nije pozitivno, onda ovo tu nema rješenja u tom slučaju. Kvadratna jednadžba, kad kvadriram, to možda ću imati rješenje. Dobro. Možete javiti neki duh ovdje. Dakle, mi bi htjeli za slučaj da je... Za slučaj da je x na kvadrat plus x veći ili jednako nule. I za slučaj isto tako da je minus 2x minus 1 kroz 4 veći ili jednako nule. Može se javiti onda rješenje. U tom slučaju bi se moglo javiti rješenje, dakle, kad kvadriramo ovo lijevo i kad kvadriramo ovo desno. Drugi korijen je invers kvadratne funkcije samo ovdje gdje su pozitivni parametri. Inače nije invers. Ajde da probam kvadrirati. Kad kvadriramo ovo lijevo, dobit ću x na kvadrat plus x. Ako je x na kvadrat plus x veći od 0. S desne strane treba biti, imam 1/4, na kvadrat će biti 1/16. Imaću 4x na kvadrat
plus 4x plus 1, ako ja to dobro kvadriram. I vi sami ispadajte pa vidite još što dobiti isto što je ovdje. Dakle, imam x na kvadrat plus x je jednako 4 kroz 16 jedna četvrtina x na kvadrat plus jedna četvrtina x plus 1 kroz 16. Ili ako ću pomnožiti sve sa 4, dobro smo sa 16, znači prvo to zgodno pomnožiti. Sa 16, znači ono 16x na kvadrat plus 16x je jednako 4x na kvadrat plus x plus 4x plus 1. Dobro, ovo su sve sami kvadratni članovi. Su sve samo kvadratni članovi, napišemo kvadratnu jednadžbu i riješimo kvadratnu jednadžbu. Dobro, pa sve kvadratni članovi, onda ide kvadratna jednadžba. Prebacim na drugu stranu x na kvadrat, ostaće 12x na kvadrat lijevo, plus 12x lijevo, minus 1 jednako je 0. Ovdje? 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 Ajmo ovako. Probajte sami to kvadrirati i vidite što ćete dobiti. Ako ne dobijete ovo tu, javite se na sljedećem seminaru pa ćemo da tu grešku ići peglati. Dobro. Nul točke ovo ovdje, x1, 2 je jednako minus b, dakle minus 12, plus minus drugi korijen, b na kvadrat 144, minus 4 puta a, to je 4 puta 12 puta minus 1, kroz 2a, kroz 24, x1, 2, dakle je minus 12, plus minus drugi korijen, 144, ovdje imam 144 plus 48. Može netko to zbrojiti na kalkulatoru? 192. I koliko je korijen u 192? Koliko ste rekli? 13,85. Jesi drugi slažu, tako još nekom ispao isti broj. Da je korijen od 149. 140, što ste rekli, 192, jel? Dakle, ovo tu je drugi korijen od 192, to ste rekli. Dakle, drugi korijen od 192, 13,5. Je još netko dobio taj korijen? Ne mogu vjerovati samo jednom, kolega, jedan može pogriješiti, morate dva imati isto rješenje. Dakle, kad ja ispravljam vaše ispite, onda pogledam koja su dva rješenja ista, tu odmah označim da je točno ovo drugo što je krivo. Ajde još netko. Drugi korijen od 192. Imaš neke kalkulatore? Dobro. Ok, ajmo dalje. Sad izračunajte ovo sa plusom. Koliko dobijemo x1? A koliko dobijemo x2? Uzmite kalkulator i računajte. Dobro, plus 24. Dakle, minus 1,85. Minus 1,85, ne znam kako ste to dobili. Ne znam kako ste dobili, što ste zbrojili? 12 i 13 i po. Ako ćete minus, onda dobijete minus 25,85. Ako ćete plus, dobijete 1,85. 24 još trebamo. Podijelite 24. Ovo tu? Da. Imali smo 2x na kvadrat, to je 4x. Da.
malo spustiti. Ovako? Koliko je ovo ispalo? Minus 25, 85 plus 24. Lakše da sad to tu izračunamo nego da ostavim to za domaću zadaću. Minus 1 cijelo ovdje. Minus 1 zarez koliko? 0,7. Evo i ovo su ljudi čudo. A drugo? Koliko drugo ispada x2? I minus 1,07. Dakle, x1 je minus 1,08, a x2 je 0,08. Dobro. I čini se da imamo dva rješenja. Dobro. Međutim, imamo dva rješenja ove ovdje jednadžbe, što ne znači da imamo dva rješenja ove gore jednadžbe. Imat ćemo dva rješenja ove gore jednadžbe samo ako ova rješenja zadovoljavaju ova dva slučaja ovdje. Dobro. Ajde sad, dakle, uzmite ove dolje dva rješenja i uvrstite ovdje u ovu jednadžbu. Dakle, ovu ovdje. Jednostavno idete provjeriti da li su ta dva rješenja rješenja ovog tu plava. Pa računate. Drugi korijen od 1.08 na kvadrat plus 1.08. Da li je to jednako minus 2 puta 1.08? Dakle, minus, tako je. Minus. Dakle, to će mi onda biti minus i minus daje plus. Minus 1. Kroz 4. Da li je ovo tu vrijedi? Molim vas kalkulator, uzmite u ruke. Vama se isto tako neće ne na ispitu da tu ništa raditi, pa što da je krivo riješiti. Desna strana mi ispada oko 0,04, a s lijeve? 0,29, desna, lijeve. Dakle, 0,29, ovako. Koliko vam je ispalo 1.08 na kvadrat? 1.16. Dalje? 16. Koje su dalje decimale? A zato imate grešku ovdje, ok. S ove strane 0,29. Dobro, uglavnom tu smo negdje, jer se uzirom na zaokruživanje. Kod zaokruživanja imamo malu grešku ovdje, dobro? 1,664. Ok, ajde sad s drugim ovim. Sad ubacite, što smo ono rekli, 0,08. Aha, ovdje je bio plus. Plus. Da. Baš nezgodno. Dakle, ovdje onda nije zadovoljen ovaj tu uvjet. Dakle, za ovaj broj crveni nije zadovoljen ovaj tu uvjet. Ovaj tu uvjet, jel? Crveni uvjet nije zadovoljen. Prema tome, ovo 0,08 nije rješenje.
To je kao neki duh koji se prikrao zbog tog što smo ovdje kvadrirali. Dobro. Kvadriranje je inverzna funkcija drugog korijena samo za ove posebne uvjete. Dobro. Dakle, kad izračunate rješenje, idete uvrstiti i provjerite da niste duha dobili, duhovi izbacite. Ovo je bio jedan duh koji ne postoji. Očito ne zadovoljava. Da. Ali ovo je loš duh. Okay. Dakle, ništa od ovoga. Ovo je jedino rješenje.